Cijenjena i poštovana braćo, Bošnjaci i Bošnjakinje. Vrlo je važno da vraćamo samopouzdanje i vjeru u sebe. Bošnjaštvo u ovom gradu je udarilo temelje bošnjaštvu u ostalim dijelovima naše domovine Bosne i Hercegovine. Kroz historiju je to tako bilo. Ovdje su na sceni stupali veliki i umni ljudi bošnjačkog kapaciteta. Ovaj grad je pretrpio puno različite stepene devastacije i pokušaja asimilacije. Nije čudo, naravno, da u jednoj takvoj konstelaciji odnosa smo bili negdje na marginama, bili negdje potisnuti. Bilo nam štošta uskraćeno od naših nacionalnih, političkih, jezičkih, kulturnih i vjerskih prava. No, ova generacija 90-ih godina u odsudnim trenucima dvostruke agresije na grad Mostar odbranila je ovaj grad. Ovaj narod i naša zajednica sačuvala je multietničku supstancu grada Mostara. Izražavati protest sa odlukama vlasti, pogotovo onih koje su bezobzirno nametnute, je demokratsko-civilizacijsko pravo i dostignuće demokratskog pluralnog svijeta. Mi smo ljudi koji poštujemo zakon, poštujemo pravo i sve ove godine inzistiramo na pravu, dosljednom poštovanju zakonskih procedura. Ne pristajemo na diskriminaciju. Ne pristajemo na politiku dvostrukih aršina u kojima zakoni važe za samo jedne, dok su drugi predmet različitih i drugih aršina kojima se uskraćuje, kojima se oduzima i gdje se šutke ignorantski decenijama ne odgovara na naše legitimne zahtjeve. Brojni su. Ova centralna zona i ovaj Lakišića vakuf i islamski kulturni centar u njemu i na njemu samo je u vrhu tih zahtjeva, a brojni su drugi koji čekaju rješavanje i čijih rješavanja nema i nema ih na vidiku. Zato smo kazali da ćemo civilizacijskom, demokratskom, otvorenom, transparentnom borbom ovdje ukazivati da smo za slobodni, otvoreni, demokratski grad Mostar u kojem se svačija prava poštuju, u kojem se ne gaze ničija prava i ne ograničavaju ničija prava, a pogotovo narodu koji je po toj brojnosti gotovo ili jednako ravan prvome narodu ovdje. A i kroz historiju čitavu ovaj narod i naše nasljeđe ovdje pokazuje koliko su čvrsti naši temelji, naša historija, naša kultura, naše trajanje i naši korijeni. Ovovremeni mostarski muslimani i drugi hercegovački muslimani odreda koji su danas ovdje s nama i koji su s nama i s dušom i srcem i u mislima za ovaj projekat odreda kao centralni projekat muslimana Hercegovine, Bošnjaka Hercegovine, izražavaju tu svoju poštenu namjeru da ih se čuje, da ih se sasluša i da ih se uvaži. Sva naša ova borba, istrajavanje, mogu se sažeti u sljedeće tri rečenice koje ću vam pročitati, a koje sam nebrojeno puta istakao i ispisao i objavio javno. Administrativno-pravna borba islamske zajednice za lokalitet nekadašnjeg Lakišića Haremu u aktuelnom vremenu paradigma je borbe za povrat vakufske imovine koja je kroz različite historijske epohe u Mostaru bila predmetom svih oblika uzurpacije i otuđivanja pozitivnim zakonsko-pravnim aktima. Naše istrajavanje
u zahtjevu za uvođenjem u posjed na Lakišića Vakufu i izgradnjom islamskog centra na ovom lokalitetu sagledavamo i kao nacionalno bošnjačko pitanje u borbi za ostvarivanje jednakopravnosti Bošnjaka, čija se pozicija u proteklom periodu sve do dana današnjeg nastojala marginalizirati i dovesti Bošnjake u podređeni položaj. U isto vrijeme, ova naša borba ovdje je građansko i civilizacijsko istrajavanje u borbi za jedinstveni, multietnički Mostar i razbijanje politike koja dijeli Mostar na dva odjeljena nacionalna prostora. Pozivamo gradonačelnika grada Mostara, kao što nas je to puno puta svojim riječima uvjeravao, da je gradonačelnik svih građana, svih naroda i svih ljudi u ovom primjeru, na konkretnom slučaju, na konkretnom dijelu, ispolji to i pokaže i uvaži ove ljude, ovu zajednicu, ovaj narod i bošnjačko nacionalno pitanje, pravo, nacionalno pitanje od prvog reda i od prvoga značaja. Na tom planu nećemo posustati uz Božju pomoć. Moramo istrajati. Vrijeme je, Bošnjaci, da dignemo glavu. Podignite glavu visoko gore, puni samopouzdanja i vjere u sebe, u svoju kulturu, u svoje bošnjaštvo i u naše pravo da budemo svoji na svome. Hvala vam, živjeli! Dakle.